Druga momčad Hajduka pobjedom je završila sezonu u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Juk, a s više od 10 bodova prednosti pred pratnjom, mladi Hajdukovci suvereno su osvojili prvenstvo te će od iduće sezone preseliti u drugoligaški rang natjecanja. Primili su bijele medalje za ovaj uspjeh, a pekar za pobjednika lige iz ruku predsjednika Nogometnog saveza Županije Splitsko-dalmatinske Vinka Radovanija primio je kapetan Zvonimir Milić, dok veselje svojim prvim seniorskim trofejem nije skrivao ni trener Marko Lozo. Postepenica po stepenicu, mi smo s ovime napravili jedan temelj za budućnost gdje ćemo kroz ovaj poligon razvijati mlade igrače koji bi ovoga danas sada trebali stasati kao prvotimci. Druga liga bit će puno zahtjevnija? Puno zahtjevnija, naravno, mi ćemo sa ovim kadrom što imamo se još nadopuniti. Još ćemo vidjeti u suradnji sa sportskim direktorom i ljudima iz predsjedništva kluba na koji način će to izgledati sljedeće sezone. Godina buđenja za Hajduk prije svega u radu s mladima, jer nakon osvojenog juniorskog kupa te sada prvenstva može se reći da se posložila struka, te da je ovo dobar putokaz koji je najavljivao ambiciozni predsjednik KOS. Treća liga je stvarno zahtjevna, ne zbog brzine nogometa, ne zbog tolike taktičke i tehničkih sposobnosti drugih igrača, već zbog tih samih terena i teških gostovanja kod kojih stvarno ima svega i može se svega vidjeti. Mislim da je to samo jedan dio što svaki igrač mora proći i gradi svoj karakter i ja mislim da mi je ovo jedno jako dobro iskustvo. Luka Pasariček jedan je od rijetkih koji je kao mladi reprezentativac Hrvatske, nekada Dinamovac kroz sve mlađe selekcije, plavu boju zamijenio bijelom. A meni ovdje odlično, stvarno klub me prihvatio, grad me prihvatio i ne mogu biti sretni. Kakva je suradnja sa prvom ekipom, jer sigurno prati se svaki korak ovih mladih dečaka? Mi smo ponad prve ekipe, suradnja je kakva treba biti na visokom nivou i nada se će tako biti i sljedeće sezone. Pa nadam se da će me zvati, da će biti odlično i da ću probati izboriti svoje mjesto u prvom očitu.